Evanđelje po Ivanu, 17. poglavlje. To Isus izreče, pa podiže svoj oči k nebu, te reče: Oče, došao je čas. Proslavi sina svojega, da sin proslavi tebe. Kao što si mu dao vlast nad svakim tijelom, da tako i svima koji si mu dao, on dodatne život vječni. A ovo je život vječni, da spoznaju tebe, jedinoga istinskog Boga, i onoga koga si poslao, Isusa Krista. Ja tebe proslavih na zemlju, da vršivši djelo koji si mi dao da izvršim. A sada, Oče, proslavi ti mene kod sebe slavom koju imao kod tebe prije nego li je svijeta bilo. Ja očitava ime tvoje ljudima koji si mi dao od svijeta. Tvoji su bili, i ti i meni dade, i oni su držali riječ tvoju. Sad su spoznali da je sve što si mi dao od tebe, jer riječi koje mi ti dade, njima sam dao, i oni primiše i istinu spoznaše da od tebe iziđoh, i povjerovaše da me ti posla. Ja za njih molim, ne molim za svijet, nego za one koji si mi dao, jer su tvoji. I sve je moje tvoje, i tvoje moje. I proslavio sam se u njima. I ja više nisam u svijetu, no oni su u svijetu, a ja idem k tebi. Oče sveti, sačuvaj ih u svom imenu koji si mi dao, da budu jedno kao mi. Dok s njima bija, ja sam ih čuvao u tvojemu imenu koji si mi dao i zaštitio ih, te nijedan od njih ne propadne osim sina propasti, da se ispuni pismo. A sada idem k tebi i ovo govorim u svijetu, kako bi oni mojom radošću bili u sebi ispunjeni. Ja sam i predao tvoju riječ, i svijet i zamrzi, jer nisu od svijeta kao što ni ja nisam od svijeta. Ne molim da ih uzmeš sa svijeta, nego da ih sačuvaš od zloga. Oni nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta. Posveti ih u istini, tvoja je riječ istina. Kao što ti mene posla u svijet, tako i ja njih posla u svijet. I ja za njih posvećujem samoga sebe, da i oni budu posvećeni u istini. A ne molim samo za njih, nego i za one koji će po njihovi riječi vjerovati u mene, da svi budu jedno, kao što si ti, Oče, u meni i ja u tebi. Neka i oni u nama budu, da svijet vjeruje da si me ti poslao. I slavu koju si mi dao, ja sam dao njima, da budu jedno kao što smo mi jedno. Ja u njima i ti u meni, da tako budu savršeni, otkupljeni u jedno, kako bi svijet spoznao da si mi ti poslao i iskazao im ljubav kao što si i mene iskazao. Oče, hoću da i oni koji si mi dao budu gdje sam ja, da i oni budu sa mnom, da promatraju moju slavu koju si mi dao, jer si mi ljubav iskazao prije postanka svijeta. Oče pravedni, iako te svijet ne upozna, ja te ipak upozna. A ovi upoznaše da si mi ti poslao. I njima obznanih ime tvoje i obznanjivat ću ga, da ljubav koju si mi iskazao bude u njima i ja u njima.